U gradskom vijeću trajala je žustra politička debata oko prijedloga za novu većinu i predsjednika gradskog vijeća. Uoči same konstituirajuće sjednice izjave za medije u vedrom tonu. Prijedlog oporbe za predsjedavajućeg je Jakop Prkić, dok HDZ s partnerima lobira za Igora Stanišića. Stranka Centar zajedno sa Lijevom koalicijom imat će svoj prijedlog za predsjednika gradskog vijeća, to je gospodin Jakop Prkić. Drugi pokušaj konstituiranja sjednice gradskog vijeća. Vidjeli ste da smo u prethodnom periodu imali razgovore sa strankom Most, odnosno sa gospodinom Kelamom, da smo jedini predložili naše mjere, odnosno cijeli naš program. Isto tako smo čuli i prijedloge sa druge strane. Ide se u smjeru da će danas biti prijedloga od strane oporbe, onda će biti od strane nas i gospodin Igor Stanišić će biti prijedlog. Nakon himne i minute šutnje za poginule branitelje te civilne žrtve Domovinskog rata krenuo je politički rat. Naime, prijedlog gradskog vijećnika stranke Centar Igora Skoke izazvao je podijeljene reakcije. Mostovac Franko Kelam, kao jedan od ključnih aktera, jasno ističe da je već pozivao na sastanke koji nisu realizirani te upozorava na političke igre koje štete građanima. Prijedlog gospodina Skoke je jedna politička igra, jedan PR-ovski spin, stavljanja nekog tereta i glumljenja neke proaktivnosti. Vrlo dobro znate da sam ja se našao sa gospodinom Skokom, tražio sam njega da se nađe sa svojim mogućim partnerima, nije bio to u stanju, nisu bili svi skupa se u stanju naći. HDZ i njihovi partneri, razgovaramo, možda ćemo razgovarati još uvijek, ali danas opet, predstavljanje nekog tereta, stavljanje na mene, besmisleno. Pokušavate svi igrati nekakvu medijsku političku igru, PR-ovske spinove. Istovremeno su kolege poput Bojana Ivoševića i Marijane Puljak iz redova stranke Centar pozivali na dijalog i odgovornost, dok se poziva i na transparentnost kroz tajno glasovanje. Matijević zagovara tajno glasovanje kao najtransparentniji oblik izražavanja volje, dok Puljak podsjeća vijećnike da su upravo oni odlučujući faktor u formiranju većine i nadzoru izvršne vlasti. Sve oči uprte su u vijećnike koji odlučuju hoće li podržati antikorupcijsku većinu ili koaliciju HDZ-a i partnera. Napetost raste, ali naglašava se da je cilj svima ipak dobrobit građana i da je demokracija temeljni okvir ove rasprave. Prebrojavanje glasova između Jakova Prkića i Igora Stanišića diže napetost među političkim opcijama. Zapisnik o tajnom glasanju za predsjednika gradskog vijeća na drugoj konstituirajućoj sjednici. Prijedlog da se za predsjednika gradskog vijeća izabere gospodin Jakop Prkić dobio je 14 za, 15 protiv, 1 suzdržan i 1 nevažeći listić. Prijedlog da se za predsjednika gradskog vijeća izabere gospodin Igor Stanišić dobio je 16 za, 6 protiv, 8 suzdržanih i 1 nevažeći listić. U vijeću je vidljiva napetost, no svi ističu kako je fokus trebao biti na interesima građana, a ne na političkim prepucavanjima. Sva 31 vijećnika sudjelovala su u glasovanju koje je pokazalo veliku podijeljenost. Kandidat Jakop Prkić dobio je 14 glasova za, dok je kandidat Igor Stanišić osvojio 16 glasova i time postao novi predsjednik vijeća. Hvala i onima koji nisu, ja sam jednako predsjednik i oni koji su glasali za mene i oni koji nisu. Već sam jednom obnašao ovu časnu funkciju i znam da je predsjednik gradskog vijeća samo prvi među jednakima i ništa više od toga. Njegov protukandidat Jakop Prkić je nakon održanog tajnog glasanja djelovao razočarano, no izrazio je svoj stav, a to je politička sigurnost Splićana. Nisam razočaran, tajno glasanje je u biti najpoštenije i najkorektnije. Jedino što je situacija da sam u biti imao jedan glas manje nego što sam imao potpora za kandidaturu. Mislim da iz toga više manje sve jasno, ali ja sad dalje od toga ne mogu ništa reći. Ali evo, ako će vas to utješiti, ja nisam pobjegao na drugu stranu. Upravo je predsjednik splitskog SDP-a bio na meti novinarskih pitanja. Je li on ta osoba čiji je glas u tajnom glasovanju bio presudan? Tko se otuđio od partnera i bio prebjeg? Ja mogu dokazati svoje glasovanje, tako da moram priznati da smo očekivali i nadali smo se da bi moglo doći do obratali u našu stranu, ali smo bili sigurni ako ništa drugo 15-15. Mislim da će se sve vidjeti sad kad dođe rebalans, ne može se ništa se ne može dugoročno sakriti. Znači sad kad vam dođe rebalans mislim da će sve biti vrlo jasno što se dogodilo.
Kelam upozorava da je već inicirao sastanke s mogućim partnerima, no bez uspjeha, te optužuje političke aktere za igru na štetu građana. Po meni je to zapravo znak da je ljevica, kako je i dovela Šutu da postane gradonačelnik, isto tako je sada dovela do toga da imamo takvo vijeće konstituirano. Mislim da je to jedan pokazatelj, zašto tajno glasanje, svi se diče transparentnosti, ja sam bio protiv toga, ispalo je sada je nekakav, kako se i najavljivalo dugo u priči u kuloarima, da nekakav žeton dolazi, on je došao, ja imam dokaz da ja nisam taj žeton. Vladati gradom Splitom znači donositi pravovremene i ispravne odluke, a splitski gradonačelnik nastavio s čestitkom predsjedniku gradskog vijeća, te kako se sada može ići u realizaciju dugo očekivanih projekata i akata. Kao stranka nismo ni u jednom trenutku planirali da će ići sve skupo u ovom smjeru i tajnog glasanja. Vidjeli ste da iz redova oporbe ovaj prijedlog došao. Niz godina GUP nije donesen, da je to jedna od strateških i bitnih odluka za grad Split, isto tako izmjene i dopune GUP-a. Najveće razočaranje je bilo vidno u članovima stranke Centar. Marijana Puljak naglasila je kako su svi podržali Jakova Prkića, koji je po njima značio kraj korupcijske hobotnice i namještanja natječaja za posao. Mi smo svi podržali kandidata kojeg smo i predložili, imamo i dokaze za to ako zatreba, dakle podržali smo kandidata u kojeg smo vjerovali da može oformiti jednu antikorupcijsku većinu i da možemo kroz gradsko vijeće kontrolirati izvršnu vlast. Izbor Stanišića označava početak nove faze u radu gradskog vijeća, no političke tenzije i izazovi ostaju uz jasan poziv za suradnju i fokus na interese građana, jer na čiju ruku možemo u buduće računati.